Ona bježi od dosadu, uspjela je da se smiri, odlazi nekud na sobom, a ja maštam zatvorenih oči, misli na pratu. Ona vuče svoje niti, ona čuje jasne. Evo izumirat. Ne, gdje malo, gdje ovo grela zato si naj. Čekaj. To navataj. Gdje malo ovog. Ne polje pokre, ne. Zatvorili oči, mislimo. Si lijep, nemoj sleziti. A pići se, brada! Ne, boki napravi. Snimaj to. Da malo gela poslije